ti buda u beskraju, čeka ti vjetar. Crnom komedijom sudbine rađenoj prema stihovima suvremenog zagrebačkog pjesnika Ladislava Pržigala, Požežanima se predstavio zagrebački teatar Dijalog. Odmakom od uobičajenog dramskog postupka, postavljenim s elementima kabarea, sudbine se bave suvremenim društvenim odnosima. Jer uvijek govorimo zapravo o čovjeku, uvijek govorimo o onome što se događa u nas. Tu nema nikakve imaginacije. Svi koji gledaju tu predstavu uvijek se barem djelićem negdje nađu. I onda to nama olakšava posao kad radimo eto tako dramske predstave na principu poetičnog materijala. Osim naglašene interakcije s publikom, predstavane svakidašnjom glazbeno-poetskom formom, otvara i slobodniji glumački pristup. A to je da svaki puta nudi nešto drugačiju izvedbu, u principu. Dakle, ovisi kako se glumac taj dan osjeća, kako će izoštriti neki stih, kako će ga plasirati. A bio je to jednak izazov i za glumačko-glazbeni par Paolo i Đelo Jusića, te mladu glumicu Anu Mares.